Sljedeća rasprava u ime Kluba Hrvatskih suverenista bit će podijeljena između poštovanog zastupnika Zekanovića i poštovanog zastupnika Pavličeka. Najprije poštovani zastupnik Zekanović. Prvo, ne znam, dezinficirano, mislim, ne radi kolege Tomaševića, nego radi mandatara Plenkovića, bio je nedavno sa kolegom Malenicom koji ima koronu, jel tako? I tu vidimo dvostruka mjerila isto. Znači, mandatar Plenković može boraviti sa zaraženim koronavirusom u zatvorenoj prostoriji sat vremena i nema samoizolacije. Jel tako? Tu ste. Kolega Malenica ima koronavirus. Vi ste s njim bili 16. ovog mjeseca, prije par dana, bili ste na sjednici Vlade. Jel dobro govorim? I nema samoizolacije. Druga stvar koja meni odgovara osobno, a to je ove maskice, evo ne znam, nekom je ostala maskica poslije dezinfekcije. Znači, jučer smo morali imati maskice ovdje, opominjani smo zbog maskice, a danas dolazi mandatar Andrej Plenković koji kaže ja ću bez maskice. Naravno, predsjednik Sabora, on mijenja pravilo. Meni je drago da mi ne moramo maskice imati ovdje, ali interesantno je kako smo mi presedanom Andreja Plenkovića dobili pravo da raspravljamo bez maskice. I bio sam opomenut, potpredsjedniče. Moram se osvrnuti na ovu situaciju od maloprije. Dakle, maloprije potpredsjednik Sabora, niste išli za tim, malo ste bili zamišljeni očito, Andrej Plenković upadao u riječ kolegi Tomaševiću. Barem minutu. I vi ste to ignorirali. Niste ga niti upozorili. Tako se to ne radi. Ali idemo mi na temu. Prvo bi čestitao Andreju Plenkoviću i Miloradu Pupovcu na mogućnosti što će sastaviti novu hrvatsku Vladu. Čestitam vam i SDSS-u i HDZ-u i ostalim partnerima na novoj hrvatsko-srpskoj ili srpsko-hrvatskoj Vladi. Dobili ste povjerenje građana i to je legitimno da vi to napravite. I rekao bi, vaše ime je vaš program. Dakle, SDSS, _HDZ, jedan član HNS-a, Radimir Čačić, to je vaš program. Tako da onih 50 stranica koje ste nam poslali jutros kasno, odnosno malo prije same sjednice, nije ni bitno. Ali interesantno je, kolegica primijetila, vaš program izborni imao 100 stranica, a program Vlade ima 50 stranica. Gdje se tih 50 stranica izgubilo, i to je za jednu analizu. Jučer sam govorio, niste vjerojatno čuli, kako je jako znakovito to što ste ukinuli, izbacili Ministarstvo demografije. Nema ga više. Stavili ste ga na razinu državnog ureda. To ste mogli napraviti sa Ministarstvom obrane, sa Ministarstvom vanjskih poslova, s bilo kojim drugim. A ne s najvažnijim ministarstvom danas u Hrvatskoj. Osijek, Rijeka, Šibenik su izgubili 25 i više posto stanovništva zadnjih nekoliko desetljeća. A za vrijeme vaše Vlade taj prirodni pad nije zaustavljen. Jako mi je bio interesantan i znakovit vaš odgovor na ono jednostavno pitanje koje sam vam postavio u replici. Želite li, odnosno hoćete li u mandatu koji ćete upravo pokrenuti zaštititi život od njegovog početka, odnosno začeća? Vi ste odgovorili pripremljeni, dobar odgovor, sjajan. Mi smo za zaštitu života, međutim nećemo ga zaštititi. Ponovit ću. Vi ste za zaštitu života, međutim nećete ga zaštititi. Samo malo mi objasnite kako ste vi to onda za zaštitu života kad ga nećete zaštititi. Samo, evo, to ja ne razumijem. Ne razumijem kao što ne razumijem one okomite i vodoravne mjere o kojima stalno govorite. A možda i to jednog dana objasnite. Ovdje su bili spomenuti, vi ste spomenuli također nacionalne manjine kao bogatstvo. Super je. I u Njemačkoj, i u Francuskoj, i u Bugarskoj, svugdje su one bogatstvo. Međutim, Hrvatska ima jednu ipak malo drugačiju situaciju. A situacija je da je jedna nacionalna manjina, ona Milorada Pupovca, ne tako davno, prije 25 godina je to bilo, je li? Oni zadnji trzaji njihovi, rušila, razarala, pljačkala našu državu Hrvatsku, a nikad se predstavnici te nacionalne manjine nisu ispričali za to što su radili. Zato nemojte mi te floskule, molim vas, europske o bogatstvu
nacionalnih manjina. Nitko nema ništa protiv bilo koje nacionalne manjine. Međutim, bitna je razlika. Pripadnici jedne nacionalne manjine, manjine kojoj pripada Milorad Pupovac i vaš potpredsjednik Vlade Boris Milošević su prije 25 godina granatirali ovaj grad. I nikada nitko nije rekao riječ iz njihove zajednice da kaže oprostite braćo Hrvati, oprostite braćo Hrvati. Nego upravo suprotno. Nikada nisu izgovorili dvije riječi u kombinaciji, Domovinski rat. Oni dalje govore o sukobu. Spomenuto je pitanje Srbije, odnosno odnosa sa Srbijom. Moj interes stvarno prestaje na Dunavu, u Iloku. Ne zanima što se događa s ove strane, osim po pitanju hrvatske zajednice koja živi u Srbiji. Međutim, kad govorimo o toj državi, meni je ipak krivo što ste vi najveći lobist ulaska te države u EU. A da niste postavili uvjet toj EU da, evo kolega je gore govorio, Mlinarić, o nestalima. Da niste postavili uvjet, recite nam gdje su naši nestali, platite ratnu odštetu. Recite da ste agresor bili na hrvatsku državu i to je ono što ne valja. Evo prije što prepustim riječ kolegi Pavličeku, ovdje moram reći još dvije rečenice o jednoj aktualnoj temi, a to je famozni novac koji dolazi iz EU. 1050 milijardi je novi europski proračun, nova generacija, takozvana pomoć, to je 750 milijardi, od toga je 360 zajam, 390 takozvana pomoć. Ali sada, evo ključno pitanje, evo po prvi put će to neko reći u Hrvatskom saboru. Odakle EU izvlači taj novac? Tiska li ga? Ne tiska. Ima li negdje u sefu pohranjenog? Nema. Evo predsjedniče Vlade pitanje. Ja ću i dati odgovor, ali vi mi potvrdite ili recite da sam u krivu. Taj novac će biti namaknut nekakvim novim porezima. E sada, mi smo fiskalno svako za sebe. Jel to znači uvođenje nekakvog europskog poreza, nekakvog novog davanja? Jel to znači da će ta EU još više pustiti pipke na sve države članice i da će Hrvatska biti manje suverena? A to je ono protiv čega se hrvatski suverenisti bore. Odakle će EU namaknuti novac? Što to znači za hrvatske poduzetnike? Što to znači za hrvatske građane? Hoćemo li mi morati plaćati neki novi hrvatski porez ili po prvi puta neki europski porez? Jer novca nema u sefu i EU ne tiska novac. Hvala lijepo i veselim se odgovoru, eventualno. Hvala lijepa. Mi ćemo sada zastati sa diskusijom i preći, napraviti stanku tijekom koje ćemo imati iznošenje stajališta u ime kluba zastupnika i nezavisnih zastupnika do 2 sata. Ići ćemo onim redom. Oprostite, mislio sam da je kolega Zekanović. Izvolite kolega Pavliček. Zahvaljujem, evo ja ću biti nešto kraći. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani mandataru, žao mi je nisam dobio direktan odgovor vezano za mogućnost uvođenja dvojezičnosti u grad heroj od vas, ali dobro, dugi je dan i bit će još pitanja, bit će još, ja se nadam, i odgovora. Prvo želim zahvaliti predsjedniku Sabora gospodinu Jandrokoviću što nam je omogućio stanku od 15 minuta kako bi proučili program vaše Vlade. Ja sam čak uspio u 14 minuta to napraviti. Vidi se da je vrlo sadržajan i stvarno ste vrlo temeljito odradili ovaj program, bar ovome što ste nama predočili. Želim postaviti pitanje vama premijeru, jeste li čuli nekad za mjesto Bapska, Šarengrad, Tompojevci, Soljani, Berak? To su mjesta u 5. izbornoj jedinici koja su u zadnjih 20 godina toliko demografski opustošena da više nemate tamo s kime kaupovati. Dat ću vam primjer jedne Bapske. 1991. godine po popisu stanovništva 1680 ljudi je živjelo u tom mjestu. Nakon povratka 1350 2001. godine na popisu. Danas manje od 600. I vi govorite o demografskoj obnovi, a ukidate Ministarstvo demografije. Govorite u vašem izlaganju o pojmu novog suverenizma,
Nama u klubu Hrvatskih suverenista je drago da spominjete pojam suverenizma, samo me zanima što za vas znači pojam novog, ja bih rekao, europskog suverenizma. Je li taj pojam novog suverenizma se odnosi na to što dan danas nismo riješili pitanje nestalih, 30 godina od Domovinskog rata? Odnosi li se taj pojam na nerješavanje graničnih sporova i dan danas sa susjednim državama, od BiH, Srbije? Obuhvaća li taj pojam i kad vaš koalicijski partner ode u Bačku Palanku 4. kolovoza i sluša žalopoljke o tome kako su Srbi protjerani '95. godine, sluša srbijanskog predsjednika Vučića o tome kako je Olula bila genocidna i zločinačka i sutradan dođe u Zagreb i ne kaže ni riječi o tome? Ako je to pojam novog suverenizma, mi u klubu Hrvatskih suverenista to ne gledamo tako. Govorili ste i o 4. industrijskoj revoluciji, a znate i sami da nažalost i u vašoj Vladi i svim prethodnim vladama su svi veliki investitori strani u velikom luku zaobilazili RH. Imate primjer Mađarske, imate primjer Slovenije, imate primjer pa čak i Srbije gdje je recimo autoindustrija ušla u te zemlje, u Hrvatsku ni traga o tome. I na kraju govorili ste o tome kako je ova Vlada dala puno za grad Vukovar. Ja vam nikad neću osporiti da niste pomogli gradu Vukovaru, što i očekujemo od Vlade RH, kao i od svih prethodnih vlada koji su pomagale gradu Vukovaru, jer je grad Vukovar kada je bilo najpotrebnije dao veliki obol upravo stvaranju ove države i omogućio svima nama da upravo i ja budem danas ovdje i vi danas ovdje. No isto tako se sjetite jednog sastanka 9. prosinca prošle godine kada ste bili nazočni upravo vi i brojni ministri iz buduće Vlade, gdje su došli investitori iz Švicarske i htjeli i dan danas žele uložiti preko 20 milijuna eura u izgradnju hotela na području grada Vukovara. Vi ste tada rekli do kraja godine ćemo dobiti odgovor vezano za promjenu urbanističkog plana, a radi se prvenstveno o pozitivnom mišljenju Ministarstva kulture. Ni dan danas odgovora pozitivnog nije došlo, on je čak došao prije nekoliko dana i ponovo je negativan. Toliko o tom odnosu prema investitorima i tom odnosu među ostalim i prema istočnoj Slavoniji i pomaganju otvaranja novih radnih mjesta, tih famoznih 100.000. Upravo zbog svega ovoga klub Hrvatskih suverenista neće dati potporu i podršku ovoj Vladi, ali ćemo ubuduće ukoliko bude dobrih stvari naravno podržati u interesu šire zajednice. Hvala. Hvala lijepa.